Što mislite onda, ko će otići iz vlade? Pa dakle, mi znamo ko bi trebao otići iz vlade i iz HEP-a, dakle, kao što smo govorili, odgovorni su svi u lancu od uprave HEP-a sve do premijera i smatramo da odlazak samo jednih ili samo drugih nije dovoljan. Dakle, ovdje se vidi da je zapravo na sceni jedan bratoubilački rat, rekla bi, unutar HDZ-a, jedne struje protiv druge, naravno oko privatnih interesa, a posljedice su nažalost takve da utječu i na pitanje energetske i nacionalne sigurnosti Republike Hrvatske, da utječu na stabilnost proračuna, da utječu na to koliko će zapravo svi građani na kraju platiti ovu aferu, jer nemojte zaboraviti, dakle, samo prva tranša dokapitalizacije HEP-a, kako je najavljeno bilo od strane premijera i nekih medija, iznosit će 900 milijuna eura. Ne, to je ovo što sam vam govorila, to je sada bratoubilački rat, zapravo jedne te iste stranke, koje ima različite ogranke, ja bih rekla, oko privatnih interesa, a ti privatni interesi podrazumijevaju određene privatne tvrtke. Pa tako stranka koju ja zovem PPDP zastupa interese upravo određenih privatnih aktera na plinskom tržištu, to je potpuno jasno, jasno je ko su im financijeri, jasno je čiju politiku zastupaju, a onda nam je iz toga koga brane i jasno na čijoj strani je bila uprava HEP-a. Ja? U cijelom ovom plinskom teatru. Znači, potpuno je jasno i ne skrivaju to. Dakle, Domovinski pokret ne skriva da aktivno zagovara interese PPD-a. Pa Penava je to javno govorio. Oni jesu stranka koju treba zvati PPDP. Oni su ta stranka. Ali ne zaboravimo. Ta stranka je izrasla iz HDZ-a i ta stranka će prirasti natrag HDZ-u. Odmah nakon ovih sljedećih izbora. Da, mislim, kako da kažem, svako može pisati kaznene prijave svaki dan i podnositi. Ono što ja vjerujem, naravno, da je dajena utemeljena, a to će, naravno, na kraju potvrditi DORH. Vidjeli smo jučer premijer Plenković dobro je odgovornosti prebacuje na ministra Plenkovića. Hoće li to ponovno hoće samo s tim jedan ministar ode ili kako gledati zakon na nekakav dalji tijek događaja? Ovako, izuzetno je važno, izuzetno je važno da ovo nije još jedna afera u kojoj će Plenković naći žrtvenog jarca, poslat ga na neko drugo mjesto, negdje drugdje u sustavu i izvući svoju glavu i osloboditi sebe odgovornosti. Plenković je ovdje izravno odgovoran. Odgovorna je uprava HEP-a, odgovoran je ministar Filipović, mislim, realno sad da kažemo za ministra Filipovića, pa ima milion stvari zbog kojih on mora otići. Mislim, kako funkcionira to ministarstvo, o čemu govorimo? Tako da, ko bi ga, mislim, kako da kažem, niko njega ne bi štitio. Ono što je poanta je da ne može otići on, a druga struja koja štiti ne javni interes, nego svoje privatne interese u cijelom ovom plinskom biznisu, i svoje privatne veze sa akterima na plinskom tržištu, kojima je omogućila da postanu akter koji kreira politiku, ne može se dogoditi da takvi ostanu. Oni moraju isto tako ići. Zajedno sa Andrejem Plenkovićem. Kako se on može osloboditi odgovornosti ovdje? Kako je moguće da premijer govori da nije ništa znao? Jer, pazite, s jedne strane imamo određene indicije da je znao, dakle da je dobivao dopise, da je dobivao upozorenje. Dakle, odgovoren je. U tom slučaju odgovoren je što je lagao javnosti. S druge strane, ko zaista nije znao, pa je li vama normalno
da postoji premijer bilo koje evropske zemlje u jeku energetske krize koji kaže da nije znao da mu državna tvrtka u kojoj je on birao čelništvo, kojem on bira skupštinu, prodaje plin po cent jer ima viškove i to pravda time da je on premijer vlade koja nema stručnjaka za prodaju plina. Pa kako je to normalno? Pa bi to neko se usudio reći o ovoj energetskoj krizi? Dakle, on je ili premijer koji zaista ništa ne zna, pa zato mora ići, ili je premijer koji itekako zna, ali o tome na to namjerno žmiri da bi se događale afere, da bi se neki pljen ugrabio i još pritom laže javnosti. I još da kažem jednu stvar, nemojmo zaboraviti. Ovo je rat oko udjela u plijenu. Rat unutar HDZ-a oko udjela u plijenu, sadašnjem i budućem plijenu koji će se dobiti na plinskom tržištu. Dakle, isključivo privatni interes aktera unutar HDZ-a nas dovodi u situaciju krajnje nestabilnosti i u situaciju gdje će građani na kraju sve to platiti. Ljudi, sve ćemo to mi platiti iz naših džepova. Kroz visoke cijene, kroz PDV. Jer činjenica je da dokapitalizacija HEP-a će između ostalog ići i kroz kreditno financiranje. Pa ćemo još i na njihovu pohlepu plaćati kamate.